kiša i snijeg malo su splasnili. Diže se ti oblaci magle. Ovo je ovdje Korvara, a preko onog brda sam ja došao do Korvare i ja sam se tu sad popeo gore. Ovdje ima jako lijep pogled. Ovo je mjesto prepuno sa apartmanima. Toga ima, ja ne znam sam koliki broj. Inače, gdje god sam došao, to je sve sami apartmani, skroz kako sam se popeo na Alpe. A kad sam ušao na ovu stranu, ovamo je, ceste su tako loše, ja ne mogu da shvatim da se toliki novci uzimaju od tog turizma, a ceste se ne mogu pokrpiti. Ovo ovdje, ovo je majka, kako je tamo prije ovoga bilo, nisam mogao voziti, kolike se rupe velike. Evo i ovdje ste na žičara, sve su žičare okolo skijališta. E sad, ja imam još jedan prevoj ovdje, i s druge strane, tamo negdje u daljini je Belluno, a mene čeka moj prijatelj, putujmo.